Već gotovo godinu dana traje pandemija koronavirusa u Hrvatskoj. Zatvaranje i poteškoće s putovanjima, ali i 2 razorna potresa bacila su na koljena brojne gospodarstvenike, a pred brojnim radnicima je neizvjesna budućnost. Ipak, neki su u krizi zabilježili i pozitivne trendove. Među njima je i Karlovačka županija. U gospodarskom sektoru mogu reći da se naše gospodarstvo znalo nositi sa svim posljedicama koje je donijela pandemija. Mi imamo jaku prerađivačku industriju koja uz građevinu i uz usluge i špediciju čini 85% našeg gospodarstva, tako da brojke koje se u gospodarstvu sada bilježe godinu dana nakon pandemije su za nas izuzetno pozitivne. Posljedica takvog zdravog gospodarstva je i rast broja zaposlenih, ističe županica. U Karlovačkoj županiji radno aktivno je oko 35 do 36 tisuća zaposlenih, ali povećanje u odnosu na 20. godinu je bilo 500 više zaposlenih. Nešto nam je broj nezaposlenih porastao, ali opet to brojka od 200 ljudi, 200 je novo evidentiranih na Zavodu za zapošljavanje. Tako da što se tiče, to je odraz jedne snage gospodarstva i mi možemo utvrditi da jednog vala otpuštanja radnika nije se dogodio. Bitno je napomenuti i da je unatoč krizi nastavljen investicijski ciklus, pa je tako izdan i rekordan broj dozvola. Ono što je jako važno, to su investicijski ciklusi koji se mjere kroz izdavanje lokacijskih i građevinskih dozvola i tu mogu reći da u ovoj godini koja je bila pandemijska bilježimo i porast izdanih akata za gradnju ili odobrenja za gradnju od 5500 došli smo na 5700. Duboko se nadamo da ćemo na tragu ovih pozitivnih brojki ostaviti ovo vrijeme iza nas što prije. Unatoč odličnim rezultatima u jednoj od najtežih godina novije povijesti, u Karlovačkoj županiji se nadaju kako će ova 2021. godina ipak biti još bolja.